varanje ne mogu da ne uzvratim istinu nadama i željama i vrlo bih sretna bila kad bih dobila carsku krunu. I da je onda ja vama dadem. Vjerujte, kad tako vjerno i s tako žarkom odanošću odazvaste se mome pozivu, oboje ćete ovdje biti i jednaki i zadovoljni. Nebo dade je ovo zlo se dobro sluša. Pa kad je tako, nikom neću reći da ovaj momak tu je sin moj rođen. Skinite im povez, idite. Prokleti, straža riđa, bradi, kako me samo opalio! 4 pljuske stalo me da dođem amo i da vidim sve što se događa u ovoj kući. A ipak mislim da je bezobraznost najsigurnija ulaznica za sve priredbe i predstave. Sam sa sobom razgovaram. Ja, uvijem moje ruke, a ti moj oče. I ja sanjam da sam tu. Sputan u tom putu bijednom. Ha, smio sam da sam jedno uživao sveću svoju. To mi ovdje društvo pravi, ako se tako može reći. Samo pauci i miševi. Kakvi divni češljugari. Velike stvari, gospodar, uvijek su namještene raznim znacima. A to znači, ako si prije sve samo sanjao, da to možda znak je bio sam. Odišćeni ljudi Poljskog dvora, slušajte sad knjezicu. Ono što nebo određuje, i što na divnoj plavoj počeš prstom upiše ruka Boga, to nikad nije lažno, ni važno.